Sarajevu nije bila moja kćer koja je imala dijabetes, zbog toga sam je poslao iz Sarajeva. I 2 sestrića su također izašli sa svojim roditeljima. Ostalo je nešto igračaka koje su im bile drage uspomene. Ja sam odlučio da napravim jednu vrstu zločina prema uspomenama moje familije. Pokupio sam te igračke i obukao svoj kostim Djeda Mraza i otišao sam u bolnicu na dječje odjeljenje u dogovoru sa sestrom Fatimom, koja je jedna prekrasna osoba, žena koja je ne samo medicinska sestra, već tamo je glavna na toj klinici sestra, nego je maltene kao majka toj djeci bila. Dobio sam još nešto slatkiša od nekih prijatelja koji su prije rata imali rad. I to sam sve potrpao u 2 velike najlon vreće za smeće. I otišao sam u bolnicu i napravio sam neku vrstu priredbe novogodišnje.